razlikovati dobro od zla. Izazov je s kojim su suočeni mnogi veliki junaci. Kako je samo lijepa! Zaboravi je, Fejtone. Djevojke kao Delona zaljubljuju se samo u bogate mladiće, poput Leksikusa. Samo da mogu voziti utrku. Možda bi onda mogao osvojiti njeno srce. Oče, mogu li posuditi sunčanu kočiju? Navečer kad sunce zađe. Ovo je kočija stvorena od bogova, Fejtone. Žao mi je, ali to je prevelik rizik. Mogao bi te pobijediti utrci, Leksikuse. Sa čime? Sa ovom napravom? Sastanimo se kod padajuće stijene prije zore. Fejton se morao odlučiti između dobra i zla. I od te odluke ovisila je sudbina svijeta. Fejton, molim te, vrati se! Vatrene kočije. Svake godine najhrabriji mladići sudjelovali su u velikim utrkama. Vozili su kočije svojih očeva u nadi da će se dokazati kao ratnici. Delona, vidimo se na cilju! Tako si sretna što te odabrao. Zaista bih bila sretna da mi je srce na prodaju. Vidjet ćemo ko će ga osvojiti. Kako je samo lijepa. Zaboravi je, Fejtone. Djevojke kao Delona zaljubljuju se samo u bogate mladiće, poput Leksikusa. Mislim da je ovo vaše. Hvala. Nema na čemu. Za damu. Mislim da se ne poznajemo. Moje ime je Fejton. Koja je tvoja kočija, Fejtone? Moja kočija je na popravku. Morat ću izostaviti ovu utrku. Dođi, Delona. Evo. Utrka samo što nije počela. Samo da barem mogu voziti utrku. Možda bi onda mogao osvojiti njeno srce. Gdje će siromašni mladić poput tebe pronaći kočiju? Pogotovo takvu s kojom bi mogao pobijediti Leksikusa. Neka trka počne! Zanimanje za ovu utrku bilo je veliko, ali ne samo na zemlji. Na visinama Olimpa i bogovi su je promatrali. Ovo je ukusno vino, Dionise. Kap kiše, poljubac sunčevih zraka i dobre želje Demete, boginje plodnosti. To je moja tajna. Dionize, ti se uvijek miješaš u poslove smrtnika. Što misliš tko će pobijediti u ovoj utrci? Huntarius, nema sumnje. On ima najbolje konje. Možda, ali mislim da je vozač mjerodavan, a ne konji. Leksikus ima najjaču želju za pobjedom. Ulažem 100 gromovskih udara na njega. Što ti misliš, Ares? Sudjeluj, Ares. Taj prokleti Dionis nas je već ranije prevario. Održat ćemo mi njemu lekciju o tome što znači kladiti se. Slažem se sa Zeusom. Svatko može vidjeti da je Leksikus bolji vozač. Ulažem svoj zlatni štit na njega. Ja ću uložiti svo potonulo blago u morima na to da će Leksikus pobijediti. Dakle, Dionize, što ćeš ti uložiti? Ja ću uložiti sve svoje vinograde na to da Huntarius pobjeđuje. Prihvaćeno.
Jeste li vidjeli? Presjekao je uzde sa onim sječivom. Pobjedio je u trku. Ajde, Dionize, duguješ nam svoje vinograde. Ali on je varao. Plati, Dionize. Moraš prestati sa kockanjem, Dionize. Ono bi te moglo uništiti. Na najbolje vino Olimpa. Nismo mi još završili. Delona, provozaj se sa mnom u pobjedničkom krugu i podijeli sa mnom trijumf. Nitko nema kočiju koja se može mjeriti s mojom, a najmanje je Fejton. Njegova je kočija na popravku. Na popravku? Ha! On niti nema kočiju. Njegov otac je previše siromašan da bi mu kupio, ako uopće ima oca. Kako bi im Fejton mogao otkriti da je njegov otac bog sunca Hel? Moraš čvrsto držati uzde i koristiti težinu svoga tijela da održiš kočiju ravnoteži. Najmanji pokret u krivome smjeru izbacit će te iz putanje zrake sunca. Da li me slušaš, sine? Da, oče. Slušaj pažljivo. Ako letiš previše blizu, polja će ostati spaljena, a žito neće rasti. Da, oče. Što je s tobom, sine? Bio si vrlo tih danas. Oče, da li mogu posuditi sunčanu kočiju navečer kad sunce zađe, tako da mogu voziti utrku s drugim mladićima? Ovo je kočija stvorena od bogova, Fejtone. Već i meni je teško vladati njome. Da izgubim kontrolu nad konjima ili ispadnem, dani bi prebrzo prolazili. A da krenu u pogrešnom smjeru, vrijeme bi teklo unazad. Žao mi je, Fejtone. To je prevelik rizik. Ali htio bi se dokazati, oče. Nemaš ti što dokazivati, Fejtone. Dobar mač. Daj mi za njega ona dva stara kotača. To je Fejton. Smrtnik, sin Helija. A Heli ima vrlo dobru kočiju. Zaista vrlo dobru. Zdravo, Fejtone. Delona. Što je sve ovo? Gradim novu kočiju kojom ću sudjelovati na sljedećoj utrci. Sigurno ćeš voziti odlično. Zaista tako misliš? Da li si spremna za vožnju sada, Delona? Fejtone, dragi dječače, kako si? Ko ste vi? Zovu me Dionis. Pjesma mi je pasija, vino mi je pjesma. Odakle me poznajete? Prijatelj sam tvoga oca, stari prijatelj. Što ćeš s tim kotačima? Gradim kočiju za sutrašnju utrku. Zaista moram požuriti. Zaista? Ali ti si sin najboljeg vozača kočije na cijelome Olimpu. To je dar koji bez sumnje leži u obitelji. Nadam se. Ali ovi kotači izgledaju malo hrđavo. Zašto ne koristiš kočiju svoga oca? Ne postoji brža kočija na cijelome svijetu. On mi neće dopustiti da je vozim. Tu će trebati još dosta truda. Jasno ti je da se ova konstrukcija koju izrađuješ sam ne može usporediti sa blistavom novom kočijom koju ima Lexicus. Njegov otac može priuštiti najbolje. Što drugo da radim? Ovo je sve što imam. Čini se da je to velika šteta. Kočija tvog oca stoji neiskorištena cijele noći.
a on ima tako dubok san, ne bi niti primijetio. Ali to naravno ovisi o tebi. Imaš pravo izgubiti utrku kako god želiš. Ali ja znam jednu djevojku koja bi bila vrlo razočarana. Delona? Vi je znate? Sinko, ja znam svakoga. Evo ga, gotovo je. Ali što je sa konjima? Ne možeš pobijediti bez dobrih konja. Znam, ali mi je ostalo malo novaca. To nije problem. Znam gdje možeš naći dobre, a jeftine konje. Sigurni ste da su ovo brzi konji? O, ne brini, dječače. Ovi konji su divlji. Treba samo znati s njima. Moja čarolja će ih učiniti divljim poput osinjaka. Niti Heli ih ne bi znao obuzdati. Bolje im daj dobrog napoja prije nego što ih pošalješ na stazu. Lijepa vožnja, Phaeton. Mora da je teško vladati ovim divljim konjima. Trebao bi se posvetiti nekom manje opasnom zanimanju, tkanju ili kuhanju. Mogu te pobijediti u utrci, Lexikuse. Sa čime? Sa ovom napravom možda? Ne, sa najbržom kočijom na svijetu. Sanjaš, Phaeton, kao i obično. Ti si gubitnik i to ćeš uvijek biti. Pokazat ću ja tebi ko je gubitnik. Sastanimo se kod padajuće stijene prije same zore. Ne, Phaetone, to je opasna staza u planini. Da li si dovoljno hrabar ili si kukavica? Nitko me neće nazivati kukavicom. Pogotovo ne takva ništarija kao ti. Vidimo se tamo. Mladić dobiva djevojku, bog dobiva vinograde. Baš kako sam i zamislio. Hladit ćeš se na tog jadnog dječaka. A jadni dječak će vratiti moje vinograde. Očekujemo tvoj ulog, Dionize. Evo ga, Phaetone. Slava i ljubav te čekaju. I zapamti, nagrada pripada samo pobjedniku. Znaš na što mislim. Delona.
to sam učinio. Da bar imam priliku još jednom birati, donio bi ispravnu odluku. Učini to još jednom. Da krenu u pogrešnom smjeru, vrijeme bi teklo unatrag. Okreni! Slušat ćete me! Tako je, natrag! Odakle smo došli? Bio si u pravu. Ne mogu ja vladati sunčanom kočijom. Mogao sam sve uništiti svojom sebičnošću. Bolje je lekciju naučiti kasnije nego nikada. Ali uvijek se mora platiti cijena za svoje pogreške. Zelena šuma koju si uvijek toliko volio sada je u plamenu. Ona će sada postati velika pustinja Etiopije. Služit će ti kao podsjetnik na tvoje pogreške svakog puta kad je vidiš. Da, oče, uvijek ću na to misliti. A sada požuri. Sunce izlazi, a ti trebaš pobijediti na utrci. Znao sam da se neće usuditi doći. Možda se on ipak opametio. Skoro je svanulo. Gdje li je on? Gdje je taj veličanstveni šampion o kojem je Dionis govorio? Ona će platiti cijenu ako odustane od utrke. Ha! To je najbrža kočija na svijetu. Gdje je sunčeva kočija? Ne treba mi očeva kočija. Utrkivat ću se s Leksikusom na svoj način. Ali izgubit ćeš. Nije važno. Lako je tebi to reći. Mene će to uništiti. Ovu trku posvećujem tebi, Delona. Ovo je vrlo opasno, Fejtone. Nećeš li još jednom razmisliti? Dao sam riječ da ću voziti utrku i moram je održati. Onda prihvaćam tvoju posvetu. Uzmi ovo. Neka ti donese sreću i neka te štiti od opasnosti. Jesi spreman? Spreman sam da te pošaljem u propast. Dječak ima izvanredne sposobnosti, to moram priznati. Eli ga je dobro podučio. Vidite, bio sam u pravu. Uživat ću u tvom blagu, Posejdone, i u tvom zlatom štitu, Arese. Nisi to morao učiniti da bi mene usvojio. Možda nisam, ali sam to učinio za sebe, Delona. Drži uzde čvrsto svojim tijelom. Da, da, tako. Dobro si naučio svoju lekciju, sine. Imam dobrog učitelja. Postoji još netko tko treba naučiti lekciju. Postoje jako vruće. Morat ću porazgovarati sa Helijem oko vremena. A? Neka ti bude bolji urod iduće godine, Dionise. Fejton je naučio tešku i dragocjenu lekciju. Činiti ono što osjećaš da je ispravno predstavlja oznaku istinskog junaka. Glasovi: Dušan Bučan, Zrinka Antičević, Zijad Gračić i Ivan Vidak.
Snimatelj Marko Čirić, tonska obrada Dražen Gavrilović. Režija Marina Tetarić-Prusec, studio Anic Sinkro, Zagreb 2004.